se alas, sem je uvijek pri seba. Kad si kuće staviti, prema vatri krenuti. Sklonite se svi, ide sem, kad on dolazi, ide sem. Da spriječi nesreću, vatrogasac je tu. Ako vatra poludi, neko može stradati. Kada stvar je opasna, stiže se, to svatko zna. Volite se svi, ide sen, kad on prolazi, ide sen. Da spriječi nesreću, vatrogasac je tu.